I u principu ono što mi je nekako došlo je da krenemo sa time da je, znači, želja za promjenom nam je zadanost. Znači, ako se gledamo kao dio većeg univerzuma, većeg makrokozmosa, znači, dio smo njega i cijela kreacija na njoj razini je stalno u stanju evolucije. Isto tako i mi kao dio nje težimo njoj. Znači, težimo napretku, težimo evoluciji. I to nam je na jednoj razini ljudska zadanost. Ne možemo ne težiti evoluciji i promjeni i ekspanziji, širenju, napretku, ako smo dio kreacije koja ima tu prirodu. Jel? Znači, to isto se preslikava i unutar nas. Znači, na mnoge praktične načine, u mnogim trenucima se ta naša čežnja može i vidjeti. Naravno, cijela ova priča o osobnom razvoju, definitivno, tu se ono ekstra vidi. Međutim, ali i u više svakodnevnim stvarima. Naprimjer, ta naša čežnja na jednoj razini da želimo bolje, ali ne ono iz ega, jel, nego iz onog unutarnjeg, jel, ono vrijeme za napredak. Znači, u praktičnim stvarima, svakodnevnim, otićem u frizera, neki ljudi treniraju, pročitat ćemo nekakvu knjigu, jel, zanimat će nas nešto. Znači, to su sve stvari koje mi koristimo, jel, da bi nam bilo bolje na određeni način. I sad, kada možemo osjetiti da je baš došlo u životu vrijeme za promjenu? Drugim riječima, kad nas naša duša poziva, jel, kao da nam nekakvu pozivnicu daje, kada je vrijeme za promjenu. Znači, nije to baš toliko teško, ajmo reći ovako, kad pričam o tome primijetiti, premda često, zbog naše ljudske prirode, kada smo u tome, imamo tendenciju, kako bih rekla, ono, turn the blind eye, jel, pogledati u drugu stranu. Znači, i onda ne primijetiti. Ako ne primijetimo, naravno, naša duša će biti sve glasnija i glasnija. Znači, osjećaj nezadovoljstva, osjećaj apatije, problemi u odnosima, problemi na poslu, problemi sa zdravljem, zdravstveni problemi itd. Znači, ako se osjećamo ono, kako bih rekla, stuck, ako se osjećamo da jednostavno nema napretka, da život nije protočan, nego da je zagušen na jednoj razini, i da ne tečemo, nego stalno je taj osjećaj težine, borbe ili sa vanjskim svijetom ili unutarnje ili najčešće oboje, to je definitivno negdje dobili smo pozivnicu da unutar nas samih postoji nešto što žudi da mi to pogledamo, da mi na nekakvoj dubljoj razini to poznamo i ultimativno prihvatimo. I ako prihvatimo tu pozivnicu, znači prepoznamo, jel, taj poziv koji najčešće dođe u obliku krize, ovisno koliko jake je, ovisno o tome koliko smo mi dugo čekali, jel, prihvatiti tu pozivnicu, znači tada krećemo na jedno prvenstveno unutarnje putovanje. Unutarnje zato što vrlo dobro znamo, ja sam to puno puta govorila, da naravno svaka promjena koja se dogodi i s koju iskoračimo, prvo kreće iznutra i onda se posljedično reflektira na vanka. Zato nam je potrebno podbrojano osvještavanje samih sebe, koje može doći u obliku samoosvještavanja u smislu da ono zaista u nekom trenu nam ono, kao da dobijemo veliku jasnoću, ok, ono, što je to što sebi radimo u svom životu. Ili može biti, na primjer, trigerirano nekakve druge strane osobe u našem životu koja nam svjesno ili nesvjesno na jednoj razini kao ogledalo pokaže, hej, ono, što radiš, vidi, jel? Nakon osvještavanja, znači, najčešće će doći ovaj dio pod navodnike što mi govorimo, nisam baš neki fan tog izraza, jel, ali dobro, osobnog razvoja ili jel rade na sebi, u smislu gdje se uputimo, jel, u taj underworld, to jest podzemni svijet vlastitog unutarnjeg bića, da bi razotkrili u principu iz kojeg unutarnjeg mjesta mi stvaramo taj svoj nezadovoljavajući život. Jel.
Nakon toga ide unutarnja integracija, znači, ajmo reći, proces u kojem se to sve nekako sliježe u nama. I onda tek na kraju tu promjenu možemo primijeniti u životu, konkretno u svakodnevnom životu. Velik dio naše unutarnje emocionalne ponavnike patnje u principu proizlazi iz toga što naši ljudski unutarnji mehanizmi se bore protiv nekakvih nelagodnih emocija koje mi osjećamo. Na jednoj razini teško nam je s njima, pod navodnike, izaći na kraj. I zato na ovoj emocionalno unutarnjoj razini promjena dolazi kada unutar sebe izgradimo dovoljno kapaciteta da naučimo prihvatiti te nelagodne emocije, a ujedno time će se onda u većem intenzitetu, ajmo reći, roditi one pozitivne, i da, ajmo reći, možemo proteći kroz te valove bez da to na destruktivan način utječe na nas. Jel? Tada nismo robovi naših emocija, nego ih osjećamo, imamo i možemo iz, ajmo reći, snažnijeg mjesta donositi životne odluke, to jest promjene. Prema tome, čisto sam htjela naglasiti da je u principu ovaj proces unutarnjeg prihvaćanja, to jest gradnje unutarnjih kapaciteta i na tjelesnoj, i na mentalnoj, i na fizičkoj razini itd., kako se nosi sa tim emocionalnim strujama, je ono što na kraju rezultira tom promjenom, jer mi tada iz drugačijeg mjesta možemo donositi životne odluke. I osjećamo da imamo izbor, da nismo stak, da nismo zapeli bespomoćno, bez vlastite snage da napravimo drugačiji izbor ili da ga uopće vidimo da je nekakav drugi izbor uopće moguć. Ja. Ako, ajmo reći, ne uzmemo tu pozivnicu za promjenu koja se dešava, ajmo reći, sa svim tim simptomima koje mi osjećamo, tada ćemo ići u degradaciju životnu. Ja. Znači, ići ćemo put propadanja i pod navodnike smrti, koja možda nekome je fizička ako stvarno boluje od fizičke bolesti, ali ne mora biti do kraja skroz fizička, ali i vjerujem da će bar nekome od vas biti poznat ovaj osjećaj, bar u nekom trenu života, a nažalost puno ljudi živi tako, pa cijeli život pa do smrti. Živi smo u tijelu, ali nemamo osjećaj da smo uopće živi. Kao da tijelo živi i mi funkcioniramo po automatizmu, ali u principu ona iskra unutarnja je umrla. Ja.